Visočka zastupnica Demokratske fronte u Skupštini Zeničko-Dobojskog kantona Lejla Imamović na 11. sjednici podnijela inicijativu vladi Zeničko-Dobojskog kantona koja je vezana za zaštitu okoliša. Zastupnica Imamović je za gledatelje televizije Visoko pojasnila o čemu se tu zapravo radi. Na posljednjoj sjednici kantonalne skupštine ja sam u ime poslanika Demokratske fronte, znači ne ja kao zastupnik pojedinac, nego u ime pet poslanika u kantonalnoj skupštini podnijela inicijativu vladi Zeničko-Dobojskog kantona da pri resornom ministarstvu osnuje komisiju za nadzor zaštite okolišta i pritom da osnuje i pokrene besplatni ekotelefon na koji će građani slobodno i anonimno moći prijaviti sve ekološke promjene u svojim sredinama. Zeničko-Dobojski kanton već posjeduje i vozilo koje je specijalizirano za mjerenje zagađenja, međutim unatrag dvije godine ovo vozilo nije u funkciji iz meni nepoznatih razloga. Međutim, ono što je više izazvalo pažnju javnosti, medija u kantonu pa i mnogo šire, jeste da sam se ja u svom obraćanju osvrnula naročito na firmu Prevent, odnosno otpad koji oni odlažu, pa da kažem kako, kad i gdje stignu, kako u našoj općini, tako i u drugim općinama u federaciji, pa i u RS-u. Dio dokumentacije koju posjedujem, a koja dokazuje i predstavlja neoborivi dokaz da ova firma u krugu svoje fabrike i na drugim mjestima odlaže otpad, odnosno iskopava rupe i zatrpava industrijski otpad. Predala sam i vladi i ovaj materijal će biti predmet razmatranja na jednoj od narednih sjednica vlade. Ono što je izazvalo još veću pažnju jeste da sam ja za skupštinskom govornicom progovorila o kršenju zakona o radu od strane ove firme. Radnici rade po 12 sati. Vjerujte, ja od početka svog mandata gledam da shvatila sam da mogu da doprinesem nešto ovoj općini, kantonu pa i šire, jer sam ja i na federalnom nivou, jeste samo razgovor, direktan razgovor i neposredan sa građanima. Ja razgovaram sa radnicima. Oni rade po 12 sati u vrlo teškim uslovima, ipak tu je u pitanju noćni rad, rade i majke sa malom djecom i tako dalje. Ja sam spomenula i da je kantonalna inspekcija sigurno upoznata sa ovim kršenjem, direktnim kršenjem zakona o radu. Ono što ja želim podcrtati jeste da Lejla Imamović i Demokratska fronta nemaju ništa protiv Preventa. Naprotiv, mi želimo da Prevent još dugo postoji i opstane u ovoj općini. Samo mi tražimo da Prevent poštuje zakon o radu, da poštuje građane ovog grada i da poštuje najzad i naše ustavom zagarantovano pravo, pravo na zdravu životnu sredinu. Ja sam naravno se osvrnula i na zenički Mital. Mital i Prevent predstavljaju sigurno jedno od najvećih zagađivača u ovom kantonu. A ja kako dolazim iz općine Visoko, naravno da sam se osvrnula na najvećeg zagađivača, mada ne jedinog, ali najvećeg u ovoj općini. Ova inicijativa će biti predmetom razmatranja neke od narednih sjednica vlade našeg kantona.